godinama, govorit ćemo o vama koji ste u trećoj životnoj dobi, ja moram reći u zlatnim godinama jer napokon nakon posla, velike djece pa i unuka možete uživati u svojim mirnim danima. E, ako to možete, jer ako ste sami i bojite se, vidite sami da vam nitko ne može pomoći, onda to nije baš ugodno lijepa starost. Dakle, o vama ćemo govoriti, ali evo, za početak jedna lijepa priča. Kako može netko koji je sam, razvitelje i ne osjećati se biti sam, niti zaboravljena i napuštena. Zenita i Bernarda dobre su prijateljice. Žive u susjedstvu na Zagrebačkoj Trešnjevci. Članice su Matice umirovljenika grada Zagreba.